Nalazi staklenih posuda svojom ljepotom uvijek plijene pažnju posjetilaca muzeja, na kojim arheološkim lokalitetima u Crnoj Gori su pronađeni u najvećem broju, gdje su bile radionice za njihovu izradu i kakve sve konzervatorske mjere treba preduzeti da bi se ovi krhki predmeti adekvatno čuvali, pogledajte u emisiji Antičko staklo u Crnoj Gori, četvrtak, prvi program u 21:30.